Poremećena razina masnoća u krvi jest veliki faktor rizika za srčano-žilne bolesti. A poznato vam je vjerojatno da su srčano-žilne bolesti u gotovo svim zemljama, a posebno onima zapadne civilizacije, prvi i vodeći uzrok smrtnosti. Poremećaj masnoća u krvi nije jednak za sve osobe. Netko tko je mlad ima samo povećanu tjelesnu težinu i nema nekih drugih faktora rizika kao što je recimo povišen krvni tlak, šećernu bolest ili pušenje, nema jednak rizik od istih masnoća kao i netko drugi. Iz toga razloga je dosta teško reći koja je ukupna vrijednost za koga normalna. Ukupna vrijednost masnoća znači ovise od jedne do druge osobe. Tako je recimo poznato da osobe koje imaju šećernu bolest ili koje su preboljele infarkt miokarda moraju imati vrlo niske vrijednosti masnoća. Kada govorimo o masnoći u krvi, tada najčešće govorimo o jednom pregledu iz krvi koji se zove lipidogram. On se sastoji od 4 osnovna dijela. Prvi onaj dio na koji svi se osvrću i gledaju, a to je kolesterol. Sam ukupni kolesterol je zapravo vrijednost koja nam ne govori mnogo. On se sastoji od 2 poddijela, a to je takozvani HDL kolesterol, to je onaj dobri kolesterol koji nas štiti, i LDL kolesterol koji je zločesti. Dakle, teoretski postoji mogućnost da ja imam visok ukupni kolesterol, ali na račun onog dobrog. Isto tako postoji jedna vrijednost koja se zove trigliceridi. Gledati lipidogram pojedinačno nije dobro. Dakle, treba gledati sve njegove elemente. Da li uzeti lijek za kolesterol ili ne, propustite tu odluku vašem liječniku. Vi niste stručna osoba da bi znali procijeniti sam svoj rizik. Ako vam se preporuči da ga uzimate, tada vjerojatno imate mnogo veći rizik od srčano-žilnih bolesti nego rizik od nuspojava uzimanja takvog lijeka. Ono što želim još napomenuti jest da uzimanje takvog lijeka za snižavanje masnoće se ne provodi u takozvanim kurama. Taj lijek se ne uzima kao lijek za prehladu 7 dana. Lijek za prehladu ili za nekakvu bakterijsku infekciju će nakon 7 dana tu bolest izliječiti. A lijek koji pomaže uzimanju masnoće djeluje dok se uzima. Znači, ako smo ga uzimali neko vrijeme, nalazi masnoće iz krvi su nam dobri i prestanemo uzimati taj lijek, masnoće se ponovno vraćaju na ono početno stanje.